Dobro jutro, dobrodošli u moju kuhinju. Jutros ću vam pokazati kako radim kruh, dobar jutarnji kruh sa bademima. On je, evo, to tako izgleda. On je inače iz kuharice Anite Šupe i potpuno bezglutenski. Od kada više ne jedemo hranu sa glutenom, uglavnom radim kruhove iz kuharice Anite Šupe. Ima ih različitih, ali ovaj baš moja obitelj najviše voli. Pa evo da krenem, da vam ne zauzimam puno vremena. Kruh se zaista vrlo jednostavno radi, vrlo je brzo gotov, nema nikakve tu posebne filozofije oko toga. Ja dok pripremim namirnice, da uključim u međuvremenu pećnicu, ona se uključi na 170 stupnjeva i taman dok sve te namirnice sameljem i promiješam, pećnica se zagrije i mogu staviti, kaže u receptu, 45 minuta, ja pečem kruh 35 minuta, to ovisi u stvari o pećnici. Evo sad ću vam pokazati, ja sam tu pripremila sastojke da vidite što treba. Inače, kad pečem kruh, onda u stvari ne radim tako da sve ovo naravno uprljam. Nema šanse, nego odmah direktno stavljam. A evo, u stvari što nam treba? Treba nam da stavimo grubo sjeckane bademe. Negdje sam ih tu odložila, ali ne mogu se sad sjetiti točno gdje. Jer dok sam htjela, evo tu su. Možete uzeti cijele bademe i onda ih u multipraktiku grubo sjeckati. Ili ako ste malo poput mene lijeni, onda kupite već sjeckane. Grubo, dakle, sjeckane. Dakle, stavimo njih. 100 grama ili 120 grama, ja stavim 100 grama grubo sjeckanih i stavim 20 grama skroz sitno sjeckanih. Evo, tu su sitno sjeckani. To grube možete staviti u mlinac za kavu. Od sredstava meni treba uvijek mlinac za kavu. Evo, tu. U njemu meljem lanene sjemenke. Dakle, evo. Ovo su samljevene lanene sjemenke, 120 grama, dakle stavite zajedno sa bademima. Lanene sjemenke, evo ih tu su. Znači uvijek kupim cijele, zlatne, zato što lanene sjemenke, već sameljene kupujete, one u stvari na sebe privlače pljesen. Kao i svaka druga žitarica, uvijek žitaricu neposredno, dakle prije, malo mi je nestala muzika, prije nego što se žitarica, prije nego što je počnete upotrebljavati, uvijek nemojte ju nikad kupiti samljevenu, nego ju nastojte sami izmiksati. Osim toga, idu suncokretovo sjemenke, dakle njih isto kupim u zrnu. Evo, za one blumenkerne. A onda ih isto tako samenjem u mlinu za kavu. Evo, tu su. I stavite ih zajedno, dakle, sa bademima i sa lanenim sjemenkama. U to stavite zobene mekinje, 4 žlice. Evo ga, tu su. Njih isto kupite gotove. Kako to izgleda. Sve ovo vidite da je. Uglavnom, sve kupujem dio. Možete kupiti i zobene pahuljice pa ih samljeti, a umjesto zobenih mekinja možete staviti, dakle, zobene pahuljice i njih samljeti isto u mlincu za kavu pa ćete dobiti mekinje, ili možete kupiti psilium prah. Isto tako ide i kokosovo brašno. Evo ga, tako izgleda. 55 grama kokosovog brašna. Evo ga, tu je. Znači, koliko se obraša, 55 grama. Uz to ide, mi inače kupujemo, imamo, kad smo se vraćali ove godine s mora, to je bilo savršeno, žličica soli. Znači, mala žličica soli, evo ovako. Mi kad smo se vraćali ove godine s mora, bili smo na Pešću, tamo smo u Solani kupili samo te suhe sastojke promiješate žlicom. Kupili smo 25 kila soli, ono baš čisto iz mora, ništa o njima nije dodano i to imamo. Stvarno je, ne znam, to je čisto zdravlje. Uz to, dakle, te suhe sastojke kad promiješate, u njih dodate 100 grama putra, rastopljenog putra, evo, ja ga uvijek rastopim ili stavim gi ili putar, možete 50 grama putra, možete 50 grama kokosovog putra,
Ja u principu taj kokosov putor ne koristim u ovom kruhu, nekako mi je puno bolje kada stavim običan putor. U to također možete staviti i malo cimeta u prahu, evo. Onako koliko, baš jako dobro, uopće nije čudno to u kruhu. Dakle, opet to malo promiješate i na to onda umiješate 4 do 5 jaja, evo ga, ja sam ih već ranije. Dakle, 4 do 5 jaja unutra i opet to promiješate, dakle, žlicom. I kad se to promiješa žlicom, lagano ili ne znam, kutlačom, ali puno vam je lakše žlicom, onda u sve to skupa stavite još 100 ml tople vode. Eto, 100 ml tople vode još, na to ulijete i još jednom lijepo sve promiješate i oblikujete, evo ovako lijepo promiješate da dobijete kompaktnu smjesu. One ko voli rukom, ja sad nemam čiste ruke pa neću, ali inače kad imam čiste ruke onda to volim promiješati, evo ovako dobijete smjesu, volim to lijepo promiješati, ovo sad još nije kompaktno, dakle što sam rekla, volim promiješati rukom i onda samo napravite kuglicu jednu u ruci, stavite na papir za pečenje, kao tu kuglicu. I u pečnicu na 170 stupnjeva, 35 minuta. Kao što ja stavim, evo ovako, znači vam to na kraju ispadne. Je li je tu slika? Evo ga, dobar jutarnji kruh. Fini je da ne može, na kraju još kad ga stavite u pečnicu, možete na njega staviti suncokretove sjemenke pa ga onda zapeć. To ne diže se, vidite, nema kvasca, nema nikakvih aditiva, sve su prirodni sastojci. Možete ga držati u frižderu i tjedan dana, narezanog na šnite ili u komadu. Super paše uz putar, uz kruh, paše u stvari u sve. Toliko je zasita, ne možete ga puno pojesti, eventualno šniticu ili dvije. Fenomenalno vam regulira probavu, vole ga, djeca ga vole, a onda pritom znate da ste im dali jednu korisnu namirnicu koja će koristiti čitavom njihovom tijelu, koja ih neće nadimati i koja u stvari je čisti izvor zdravlja. I recimo lanene sjemenke su za žene mrak, ne samo za probavu, nego općenito za čitav hormonalni sustav. Ne možete dati bolje jednoj ženi nego lanene sjemenke i bilo kojem drugom biću. Ne? Lanolinska kiselina, u stvari sve, ne možete to naći u nekoj drugoj namirnici toliko koliko lanene sjemenka. No. Eto, neću ga stavljati u pečnicu, mislim da sam vam sve pokazala kako izgleda. Evo sad je tu ovaj kaos da vidite tu kod mene. Dakle, treba vam, kao što sam rekla, mlinac za kavu. Ja imam kućnu vagicu s kojom se sve lijepo izmjerim. I ništa posebno, gotovo je, doslovce je gotovo, priprema 10 minuta, stavite u pečnicu, peče se 35 minuta i imate super kruh. Eto, toliko, ja inače baš nisam neka kuharica, inače uvijek tražim jednostavna, a zdrava i kvalitetna jela. Što jednostavnije, to bolje. To je inače moj životni moto. Eto, lijep vam pozdrav!